Vladavina Maškara i petogodišnjeg doba na samom je vrhuncu. Pomerske Maškare prve su na području općine Medulin koje su održale svoju feštu prošle subote, koju su zajednički organizirali mjesni odbori i mještani. Okupljanje je bilo u 12 sati kod bunara, odakle je maškarana povorka krenula po naselju uz pratnju harmonike. Povratak na bunar bio je u kasnim popodnevnim satima uz čitanje šentence, koja je protekla u znaku aktualnih tema izbivanja u samom Pomeru, ali i na području cijele općine, kao što su smrad Kaštijuna, općinski upravni odjel za planiranje, putovanje delegacije turističke zajednice u Dubaji i druge. Nakon šentence uslijedilo je spaljivanje pusta, a potom se fešta nastavila u obližnjem pomerskom restoranu uz ples, pjesmu i nastup benda Domino. Maska pomerskih maškara bila je u znaku Ujedinjenih Arapskih Emirata i njihove prijestolnice Dubaija. Došli smo sa šoldima da im pomoremo, da učinimo sve što su naši vidjeli doli i to je to. Nema čak, gremo naprijed. Ali ne znam, ovaj Kaštijuna malo smrdi tu, pa još ćemo razmisliti ko ćemo investirati ovdje. Evo, dali smo maškare, a tu smo skupili nešto malo šoldi, jer moramo novu štigeru prit, stoljeru, stvari, s velikim pedočim. A znate što su pedoči? Kad uzmeš žensku mladu Medulinu, to ti je pedoć. I sad ti imaš pedoćeru. Ili u štrigeru, kako ćeš? Evo, kako vas primili mještani? Svugdje gdje smo išli su nas primili dobro. Običaj da se dobije jaje i kobasice i vino i sljedeću šete malu drugu feštu. A ova subota donosi dvije maškarane fešte u općini Medulin, i to banjolske i krabulja i premanturskih maškara. Banjolci se okupljaju u 9.30 te u 10 kreću u obilazak sela, a u 19.30 predviđena je šentenca te spaljivanje pusta, nakon čega se zabava nastavlja uz duo Insieme u prostoru društvenog doma u Banjolama. Premanturci se okupljaju u 13 sati na placi te slijedi obilazak sela, a u 18.30 je spaljivanje pusta, a tijekom cijelog dana mještane i posjetitelje zabavljati će Serđo Valić.